evo možemo reći da ovom manifestacijom otvaramo nekako našu ljetnu sezonu, odnosno kulturno ljeto. Ove godine nešto bogatije, kao što ste primijetili, program je dosta bogatiji nego prijašnjih godina. Sudjeluju nam 15 ugostitelja, sudjeluju nam OPG Sajam, njih 6 OPG-ovaca. I isto tako imamo 3 kafića sa područja Tribunja. Znači, program nam otvara Bollywood, plesna skupina iz Vodica, zatim More na stolu, odnosno stol sami će otvoriti naša klapa ženska Sveti Nikola, a zatim imamo, malo smo htjeli isto neku tradiciju da sa ovog područja, to je kulturna udruga Kolajnica iz Šibenika će nastupiti sa djecom kao ples, tradicionalni ples folklor. I Mile Perkov nastavlja, znači ništa. Nezostani Mile Perkov, iz njega ne ide. Ne normalno, ide ništa, bez našeg Mile, on nam je ovo. I dobro štimung je. Tako, on super štimung napravi, tako da je. Za lito šta ste još pripremili? Ove godine, znači, ostaju nam naše najpoznatije manifestacije kao što su Ribarska fešta, Magareće trke, Jurjevgradska bitka. Ove godine smo odlučili imati i Sovljansku feštu. Moramo uključiti Sovlje. Sovlje je dio Tribunja i bilo bi šteta da eto nemamo jednu feštu u Sovlju. Isto tako ove godine ćemo imati i Kino Mediteran festival 2 puta po 2 dana za djecu, jedan dan za djecu, drugi dan za odrasle, što nas jako veseli. Petak 15.6. da nam dolazi HNK Mostar, imamo predstavu Rodjaci. Po prvi puta evo, imamo čast ugostiti HNK iz Mostara u našem Tribunju. Papandopulijana naša 6. godinu za redom, imat ćemo čast ove godine još je dodatno proširiti, popuniti program. Naš Đani Stipaničevi klapa More će nam pjevati, a isto tako i razno razni pijanisti poznati iz Europe, tako da će biti jako zanimljivo i nadam se da ćete evo imati priliku doći vidjeti. Eto, pozivam sve da dođu na sve naše manifestacije, da se dobro zabave, jer svakako ove godine će biti vrlo zabavno ljeto.